Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetheart. Danas ću praviti poslasticu koja je veoma popularna u Italiji, a također i u cijelom svijetu. To je tiramisu. Ja sam sa vama već podijelila jedan recept za tiramisu, ali ovoga puta pravit ću ga bez slatkog vrhnja ili pavlake i jaja ću pasterizovati sa vrućim sirupom. Prije svega sada ću skuhati veću količinu espresso kafe. Za tiramisu potrebno je da koristite jaču kafu. Ako budete kuhali tursku kafu, onda je nju potrebno procijediti zbog tosa. Sa kafe mašinom skuhala sam 350 ml espresso kafe, dodala sam 2 kašike šećera i 2 kašike rum arome. Ako pravite tiramisu da i djeca mogu jesti, onda skuhajte kafu bez kofeina i izbacite rum. Uz bijelu od miksera odvojila sam 6 žumanaca i uključit ću ih da se mute. U međuvremenu dok se žumanca mute, u jednoj šarpici skuhat ću 100 g šećera sa 60 ml vode. I kao što sada možete primijetiti, stvorili su se veći balončići koji brzo pucaju. To je zato što nam je sirup još uvijek rijedak. Ali ubrzo nakon nekoliko minuta kuhanja balončići postaju sitniji i polako pucaju. To je znak da smo dobili odgovarajuću gustoću sirupa. Sada ću ga polako dodati umućenim žumancima. Smjesu je potrebno nastaviti mutiti dok se ne ohladi. Sada ću 6 bjelanaca umutiti na isti način kao i žumance. 100 g šećera i 60 ml vode skuhat ću i napraviti isti sirup kao i prethodni. Dodat ću ga umućenim bjelancima i mutiti dok se smjesa ne ohladi. Sada ću umućenim bjelancima dodati smjesu od žumanaca i kratko sve sjediniti. Dodat ću 500 g mascarpone sira i ponovo kratko na laganoj brzini umutiti. To možete također i ručno uraditi. Piškote ću sada vrlo kratko, otprilike 2 sekunde, umakati u ohlađenu kafu i slagati ih u ovu posudu dimenzije 22 x 31 cm. Piškote ću polagati tako da gornja strana bude sa šećerom. Jednu polovinu kreme rasporedit ću ravnomjerno preko prvog reda piškota. Isti postupak ću ponoviti sa još jednim redom piškota i kreme. Tiramisu ću sada prekriti sa plastičnom folijom i ostaviti ga u frižideru najmanje 8 sati
ili najbolje ostaviti ga preko noći da se fino ohladi i da se svi sastojci sjedine. Evo, tiramizu je prenoćio u frižideru i fino se ohladio. I moram nešto da vas upozorim. Ako ostavite tiramizu ovako preko noći u frižideru da se hladi, moguće je da ga sutradan nećete naći u jednom komadu. Baš kao što se to desilo i kod mene. Ja imam 4 potencijalna krivca, ali još ne znam koje. Prije serviranja tiramizu dobro pospite sa kakaom u prahu i onda se bacite na najbolji dio, a to je degustacija. Buen appetito! Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept za ovaj tiramizu i da ćete ga i vi napraviti. Hvala vam puno što me gledate i pratite i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas sve!